Glava 27. I Job nastavi besjedu svoju i reče: Tako da je živ Bog koji je odbacio parbu moju i svemogući koji je ojadio dušu moju. Dok je duša moja u meni i duh Boži u nozdravama mojim, neće usne moje govoriti bezakonja, niti će jezik moj izricati prijevare. Ne dao Bog da pristanem da imate pravo. Dokle dišem, neću odstupiti od svoje dobrote. Držat ću se pravde svoje, niti ću je ostaviti. Neće me prekoriti srce moje dok sam živ. Neprijatelj moj bit će kao bezbožnik i koji ustaje na me kao bezakonik. Jer kako je nadanje licemjeru kad se lakomi, a Bog će iščupati dušu njegovu? Hoće li Bog uslišiti viku njegovu kad nanj dođe nevolja? Hoće li se svemogućemu radovati? Hoće li prizivati Boga u svako vrijeme? Učim vas ruci Božjoj i kako je u svemogućega ne tajim. Eto, vi svi vidite. Zašto dakle jednako govorite zaludne stvari? To je dio čovjeku bezbožnom od Boga i nasljedstvo koje primaju nasilnici od svemogućega. Ako mu se množe sinovi, množe se za mač i natražje njegovo neće se našititi hljeba. Koji ostanu iza njega, na smrti će biti pogrebeni i udovice njihove neće plakati. Ako nakupi srebra kao praha i nabavi haljina kao blata, što nabavi, obući će pravednik i srebro će dijeliti bezazleni. Gradi sebi kuću kao moljac i kao kolibu koju načini čuvar. Bogat će umrijeti, a neće biti pribran. Otvorit će oči, a ničega neće biti. Stignut će ga strahote kao vode. Noću će ga odnijeti oluja. Uzet će ga vjetar istočni i otići će. Vihor će ga odnijeti s mjesta njegova. To će Bog pustiti nanj i neće ga žaliti. On će jednako bježati od ruke njegove. Drugi će pljeskati rukama za njim i zviždaće za njim s mjesta njegova.